što je osnovno na čemu ćemo istrajati da krenemo od prvog onog paketa gdje je moratorijum na kredite shvaćen na jedan način od premijera, ispostavilo se nešto drugo, znači sigurno to nismo zaboravili i već smo uputili inicijative i uputit ćemo i posjećati i mislim da će i banke imati razumijevanja i da ćemo na kraju doći do rješenja da nema obračuna kamata na ovaj dio za koji je moratorijum završen. Drugo, insistirat ćemo i već smo uputili taj zahtjeva kroz socijalni savjet, pošto je predsjedništvo socijalnog savjeta u stalnom zasjedanju. Nadam se već koliko je sjutra ili ovih dana bit će poslat poziv predstavnicima Ministarstva financija i Ministarstva ekonomije da prisustvuju, kao i predstavnicima Skupštine, gdje ćemo insistirati da za ovaj treći paket koji se najavljuje, gdje smo i već dobili uvjeravanje da ćemo kao socijalni partneri biti uključeni u radnu grupu, znači u samoj izradi, od početka izrade tog paketa. Također ono što na čemu ćemo insistirati, smo tražili da nema otkaza u ovom periodu s posebnim osvrtima, pošto su najugroženiji zaposleni koji imaju ugovore na određeno vrijeme, da se u ovom jednom periodu od 3-4, već kolika je potrebna mjeseca, iako su istekli ti ugovori, ne raskidaju, s tim što bi poslodavci imali dio sredstava za njihove zarade. Također, što se pojavilo u praksi, moram i ovim prilikom istaći, Savez sindikata je reagovao i inspekcija rada je već odradila svoj dio posla, da pojedini poslodavci pokušavaju da prave anekse ugovora, ponovo kažem, sa ovim koji imaju na godinu, čak su ljudi koji su imali na godinu i dvije ugovore na određeno vrijeme, pokušali su da potpisuju anekse ugovora na nepuno radno vrijeme, odnosno onaj minimum 1/4, što je po nama neprihvatljivo u ovom periodu, i mislim da ćemo tu, evo kažem, već je reagovala inspekcija rada i na naš zahtjev i dala im mišljenje poslodavcima, odnosno nalog da to ne mogu da rade.